Pozdrav ljudi, Matko s vama, dobrodošli u novi video koji nam donosi Car Vertical, a u današnjem videu otkrivamo koji su automobili najčešće, a koji najrjeđe oštećeni u Europi. Također donosimo vam i tablicu 10 zemalja u kojoj je najveći postotak razbijenih automobila. Cijelo istraživanje se temelji na izvješćima o povijesti automobila koje su zatražili korisnici putem platforme Car Vertical. Razdoblje proučavanja je zadnjih godinu dana, dakle od lipnja, odnosno 6. mjeseca 2020. do 6. mjeseca 2021. godine, a analizirano je preko milion izvješća. Što se tiče država koje su uključene u ovo istraživanje, to su Poljska, Rumunjska, Mađarska, Češka, Bugarska, Hrvatska, Srbija, Slovačka, Slovenija, Rusija, Bjelorusija, Francuska, Litva, Ukrajina, Latvija, Italija i Njemačka. Zašto je to važno? Zato što evo sa naših prostora imamo Hrvatsku i Srbiju i jedna od te dvije zemlje se zapravo našla na listi top 10 zemalja sa najvećim postotkom razbijenih automobila. Krenut ćemo sa najviše oštećenim automobilima. Peto mjesto zauzima Dacia sa 40,8% oštećenih automobila. Oni su najjeftinija zapravo marka automobila na svijetu, proizvode minimalističke automobile za koje je praktički to najvažnija cijena. Zbog te pristupačnosti Dacijini automobili se često koriste kao radni konji i samim time se na njih nešto manje pazi, pa imaju naravno očekivano nešto veći postotak oštećenja. Što se četvrtog mjesta tiče, na četvrtom mjestu BMW koji prednjači sa svojim serijama 3, 5 i X5, 42,2%. Treće mjesto Jaguar XF, XJ i XE sa 44,1%. Drugo mjesto Subaru sa Foresterom, Legacyjem i Outbackom, 47,5%, to je već zaista puno, puno bliže 50%, odnosno da možemo već reći gotovo pa da je pola automobila bilo prije razbijano, ovoga Subaru koji obično ima pogon na sva četiri kotača, ali eto vidimo da ne taj pogon ne pomaže njihovim vlasnicima da ne dolazi do nekih nesreća. I na prvom mjestu najviše oštećen automobil u Europi je, odnosno brend sa najviše oštećenih automobila u Europi je Lexus sa svojim modelima GSC, CT i NX. 48,1%, dakle praktički možemo zaključiti da je svaki drugi Lexus bio razbijan. Automobili Lexusa su pouzdani, ali i snažni, pa vozači često precijene vjerojatno svoje vozačke vještine i to može završiti jel katastrofalno, tako da ima tako velik postotak nesreća. Otprilike isto vrijedi i za Jaguar i za BMW, jer na primjer sportski nekakav BMW serije 3 ili Jaguar XF su relativno jeftini automobili s obzirom na ono što se dobije za te novce, znači u svojoj kategoriji. A opet za neke mlade, neiskusne, nadobudne vozače, oni su ipak presnažni i često eto dolazi do nesreća. Iduća tablica koju imamo je tablica najmanje oštećenih automobila. Iznenađujuće je to da su čak i ovdje postoci relativno visoki, jer ovoga nema marke automobila s manjim postotkom, zato što jednostavno kad je u prometnoj nesreći samo jedan krivac, svakako sudjeluju dva vozila, tako da ovoga peto mjesto najmanje oštećenih automobila zauzima Nissan sa 32,1%, primijetit ćete da je i dalje jedan od tri Nissana zapravo bio razbijan. 31,8% Opel, 31,1% Peugeot, 30,2% Citroen i pobjednik sa najmanje oštećenih automobila u postotku je Fiat sa 28,3% kao jedini automobil koji ima, jedina marka automobila koja ima ispod 30%. Ovi rezultati pokazuju da poželjnost marki i karakteristike automobila utječu na vjerojatnost nesreće, jer primjerice Fiat proizvodi samo kompaktna vozila. Marke poput Citroena i Peugeota pak nude uglavnom pristupačne automobile s financijske strane s motorima, pa uglavnom su to motori od 100 do 150 konja, a takve karakteristike baš i ne zadovoljavaju potrebe onima jel, koji se vole brzo voziti, koji vole ubrzat i voziti iznad ograničenja. I samim time vlasnici tih automobila znatno manje, kao što vidimo, sudjeluju u nesrećama. Sada je na red došla tablica sa 10 zemalja s najvećim postotkom oštećenih automobila. Na 10. mjestu Rusija sa 29,3%, zatim Ukrajina 31,6%, Latvija 33,6% i onda imamo na 7. mjestu lijepu našu Hrvatsku sa 35,1%. Zapravo je to ono što je najzanimljivije, odmah ću vam otvoriti ove sve ostale zemlje.
da pogledate od Rumunjske i 37,7 sve do Poljske, koja je na vrhu sa okruglih 44%, tako da u Poljskoj gotovo svaki drugi automobil na cesti je unaprijed bio oštećen. Dosta su velike razlike ovih zemalja i onih sa ovoga manjim postotkom oštećenih automobila. Mislim da je to najviše zbog razvijenosti zemalja. Oni koji žive u zemljama s većim BDP-om, odnosno bruto domaćim proizvodom, kao što je na primjer Njemačka, u prosjeku si mogu priuštiti novija vozila i voze puno novija vozila, samim time i manje ima onih vozila koje su bila nekad razbijana. A kada je riječ o dijelovima Europe u kojima su niže plaće, primjerice eto Hrvatska, vjerojatnije je da će se uvoziti jeftiniji polovni i naravno često, odnosno nerijetko oštećeni automobili iz inozemstva, pa se poprave i prodaju dalje. Ono što je mene iskreno iznenadilo, ja sam u ovih top 10 zemalja očekivao i Hrvatsku i Srbiju, međutim Srbije nema, ali to opet može biti zato što neka tržišta nemaju baš puno online podataka, odnosno osiguravajuće kuće imaju vrlo malo digitalnih informacija o oštećenjima automobila i karakteristikama putnika, tako da pretpostavljam da bi se, a budimo iskreni, negdje u nekoj najrealnijoj tablici, vjerojatno u tih 10 zemalja u Europi našla ovoga i Srbija, vjerojatno i Bosna i Hercegovina, s obzirom da se na ovim našim prostorima svi znamo kako dobro ovoga radi s autima. To bi bilo to za današnji video, nadam se da ste naučili nešto novo, da vam je video bio zanimljiv i vidimo se u nekom idućih videa. Zapamtite, kupujete li ili prodajete rabljeno vozilo, koristite carvertical.hr za provjeru povijesti vozila, također link za popust imate u opisu ovog videa. Merch je izišao, možete posjetiti web stranicu matkodivinjen.com, like, share, subscribe i vidimo se u nekom od idućih videa.